Što se dogodi kad se dogodi, evo ovakva situacija sa betonizacijom? Ne postupate vi nego lučka kapetanija, ali kako to ide? Dakle, ako građani vide nešto što smatraju možda nezakonitim, kome da se javi? Kome da to prijave? Najprije moramo razdvojiti područje pod koncesijom i ono područje koje je općoj upotrebi. O području pomorskog dobra koje je općoj upotrebi, dakle koje nije u sustavu koncesije, skrbe gradovi i općine, tamo nema koncesionara i svaka ona devastacija se tiče komunalnih redara, inspektora lučke kapetanije ili građevinske inspekcije ukoliko su određene radnje takve da potpadaju u sferu zakona o gradnji. Tamo gdje je koncesija, svaki koncesionar je dostavio ponudu u okviru onoga što može radi. Predviđeno je da mu se može da suglasnost za određene radove i zakonom je predviđeno i postoji povjerenstvo za praćenje i izvršavanje tih odluka i ugovora koje će takvu, kao što rekli, devastaciju, iako treba vidjeti što je to u naravi. Navodnu devastaciju dok ne povjerenstvo ne utvrdi ili dok se ne utvrdi što je to u naravi, prema tome će se i postupiti, tako da... Jer to funkcionira kako treba? Što mislite, te kontrole generalno samih koncesija? Jer većinom vidimo da građani nešto prijave pa se onda reagira. Prijava građana je uvijek korisna jer je i drugim segmentima, ne samo pomorskog dobra, uvijek prijava građanina najbrža možda metoda koja ne mora biti uvijek uvjetovana nekim pozitivnim inicijacijom, ali u pravilu jest. Tako da ta prijava i sve ono što se na određeni način dogodi, činjenica je da je najmanje nereda na pomorskom dobru koje je pod koncesijom. Sama činjenica da jedan koncesionar koji se javlja na naše koncesije, koje su, kako i sami vidite, iz svih dostupnih podataka u više desetaka tisuća eura godišnje naknade i kad pritom mora uložiti nešto u određenom roku, obično to ulaganje i ta naknada uvijek ide od prvog trenutka sklapanja ugovora. Uvijek ta investicija događa u prve godinu, dvije, tri dana i onda bi on trebao početi radi. A vjerujte mi da je najmanje njemu stalo da tu koncesiju gubi i da se ponaša ne u skladu sa time. Mislim da je prava devastacija pomorskog dobra tamo gdje nemaju koncesije. A ovakvih slučajeva je bilo. Samo da još ovaj dio završimo, kome da se građani jave, ili to lučka kapetanija, tko je odgovoran za postupanje. Dakle, rekli ste da povjerenstvo to sve treba kontrolirati. Ako vidimo navodnu ili moguću devastaciju, koga zovemo? Dakle, županija za one koncesije koje je dala će uvijek ih preusmjeriti povjerenstvu da bi se utvrdilo što je ta određena prijava sadrži, što ta devastacija sadrži. Neovisno o tome, uvijek je nadležna i lučka kapetanija i komunalno redarstvo i građevinska inspekcija, jer kao i kod drugih objekata, neovisno ko je davatelj bilo kojih objekata, ugostiteljskih ili nekih drugih, uvijek je dužno poštivao komunalni red. Dakle, ne izuzima davatelj koncesije na pomorskom dobru kao i na bilo kojoj drugoj javnoj površini nekoga od ovih općih uvjeta koji traju i koji vrijede za sve one djelatnosti koje se događaju.